Rođeni u Puli, bio je jedan od najboljih košarkaša bivše države. Željko Jerkov sa reprezentacijom Jugoslavije penjao se na svjetski i evropski tron. Kičanović, Dalipagić, Ćosić, Delibašić samo su neka od imena te sjajne generacije. U jednoj euforiji košarke, u jednom momentu kad je košark postala bitna, puno nas otišlo na košarku, imali smo sreće, imali fantastične uvjete, imali smo odlične trenere i sve to skupa je proizvelo takvu generaciju igrača. A ono mislim što je specijalno, da su ljudi na ovim prostorima pogodni za kolektivne sportove. Mi smo jednostavno znamo živjeti u ekipi, jer koliko god su važni igrači, važan je i taj kolektivni duh. Taj duh momčadi, to smo mi znali imati i to ono što je nas izdiglo od ostalih. U tadašnjoj državi sportisti su mogli u inostranstvo tek kada napune 28 godina. Ipak ne žali za tim, jer se tada od košarke u bivšoj državi moglo dobro živjeti. Mi smo u tom dobu se u Jugoslaviji živjelo dobro. Ja sam od košarke dobio i stan, dobio se neki lokal. Imali smo i mi neke ozbiljne novce, nije to baš bilo sirotinski. A onda smo mogli sa 28, do duše malo kasno, a smo išli u najbolje evropske momčadi. Bili smo, u tom momentu smo bili, ja sam bio u najbolje 5 plaćenih igrača u Italiji, ali to je tada bilo 150.000 dolara, ali nije niko imao više od toliko. Razumijete, jednostavno parametri se promijenili iz godine, ali nema žali za mladošću, nema žaljenja za mladošću. Naši igrači su tada bili jako cijenjeni u Europi, ali narodski rečeno preko bare, pa su mnogi od njih na stolu imali ponude NBA klubova, ali tada je vladao drugačiji sistem i rizik je bio preveliki. Mi smo imali ugovore na stolu. Morate znati da tada nije bilo 30 momčadi u NBA, bilo je samo 18. I tad se u principu išlo na način u NBA da se išlo na neke kampove njihove. Mi smo bez ikakvih proba dobili ugovore na stolu. To što nismo smjeli, što bi ti morao postati emigrant, što bi ti morao pobjeći iz Jugoslavije, što bi tvoja familija imala radi toga problema, što ti, onda je bio i taj jedan veliki prepreka, je bila taj deamaterizacija. Znači, pošto nije bila veza između FIBE i NBA-a, ako si ti propao u NBA-u, 4 godine si mogao nigdje na svijetu igrati. To niko taj rizik nije mogao preuzeti na sebe. U sjećanju su mu ostala gostovanje u Sarajevu, koje ocjenjuje kao jedno na kojem se često odlučivalo o prvaku. Sarajevo bila jedna uvijek bitan dan, bitna utakmica, uvijek je to bio derbi, uvijek je to bilo odlučivanje ko će biti prvak, ko neće biti prvak. I pazite, bili su dvije velike momčadi. Jugoplastika je bila velika i tada je bila i Bosna velika momčad. Željko Jerkov osim u Jugoplastici igrao i za italijanske klubove Scavolini i Benetton. Svoje znanje o košarci nedavno je predstavio brojnim novinarima i sportskim radnicima na simpoziju sporta Simposar u Sarajevu.